U centralnom gradskom parku u Tuzli postavljen je spomenik tvrtku Prvom Kotromaniću. Riječ je o radu akademskog vajara iz Sarajeva, Adisa Lukača. Za rekonstrukciju parka uloženo je oko 450.000 konvertibilnih maraka, a vrijednost spomenika iznosi 200.000 konvertibilnih maraka. Danas otvaramo jedan od najljepših uređenih gradskih parkova i jedini posvećen bosansko-hercegovačkoj državnosti na prostoru naše zemlje. Osjećam da je općina Tuzla u posljednjih 10 godina sagradila i uredila 7 trgova i 28 parkova igrališta, među kojima je i ovaj rekonstruisan uređen park posvećen bosansko-hercegovačkoj državnosti koji danas stavljamo u upotrebu kako bi roditelji, njihova djeca, djedovi, bake, nena, tene, unučad, mladi i stvari, svi generacija u njemu uživali. Razvijene europske države kontinuitet suverenosti odavno dokazuju spomenicima svojih poznatih ujedinitelja, osnivača i vladara. Mi posjećujemo njihove trgove i parkove, slikamo se pored spomenika i divimo njihovim vrijednostima. Dobro je poštovati druge i diviti se svemu što je kulturno i lijepo. Nije dobro to što ne poštujemo dovoljno svoje bosansko. Ako mi sami nedovoljno ističemo svoje historijske vrijednosti, zašto očekujemo drugih da tih vrijednosti budu svjesni? Kako će nas upoznati i više poštovati drugi ako im se nismo predstavili? Evo, mi ovdje i sada hoćemo na isti način na koji to rade razvijeni europski gradovi istaknuti višestoljetni kontinuitet naše suverenosti i državnosti i ponosno pokazati spomenik prvog bosanskog kralja u čije vrijeme Bosna bila najsnažnija država na Balkanu.